i na trećoj ti. Da. To znači ti, ja. Ok? Znači, ovako, u svijetu ima svugdje grijeha i svaki čovjek se rodi griješan. To znači da se i ti rodiš griješan i da griješiš. Slažete se? Da. E sada, kako je svaki čovjek griješan, đavo se pobrinuo i želi da svaki čovjek sagriješi, to znači da mi nismo čisti, nego da smo prljavi grijehom. Evo. To sam ja i to si ti. Mi smo zaprljani grijehom. Sjećate se jučer kako smo gledali u onom pokusu da je Isus, kad je bio živ, došao među ljude koji su grešni i onda kad je grijeh nestao? Kad je umro, kad se svijeća ugasila. Tek je onda Isus uzeo grijehe na sebe. Mi u nebo ne možemo takvi doći. Ništa sveto ne može prljavo, grešno ne može doći u nebo k Bogu. Znači mora biti čisto, kao što je Isus čist. E sad, Isus je taj koji nas može očistiti ako vjerujemo u njega. Znači, ako ću ja staviti sad Isusa tu unutra, to je samo za one koji vjeruju u njega. Koji ne vjeruje, ostaće zaprljani. Prljavi ne možemo u nebo. A Isus može čistiti čovjeka. Vidite? Bravo! E sad, dalje. Da li može grijeh zaprljati Krista? Ne. Da vidimo. Može? Ne. A može li Krist uništiti grijeh? Da. Vidite? Zdravo. Važno je da zapamtite. Samo možemo čisti doći u nebo. Ali to samo ako vjeruješ u Isusa, kad Isusu dozvoliš da uđe u tvoj život. Kad ga zamoliš da uđe u tvoj život. I onda će te Bog primiti u svoje kraljestvo. Ako ne, ostaćeš prljavi. A samo Isus te može očistiti, ako se sjećate jučer, on je kad je umro, uzeo grijeh od onih koji vjeruju u njega i onda ti bez grijeha možeš doći u njega.